Bipa Fashion HR u suradnji sa L'Orealom Paris vam predstavlja treći proljetni look. Za prekrivanje nepravilnosti na tenu koristim L'Orealov tekući puder True Match. Puder je osnova za nanošenje make-upa, te je bitno da boju tena izjednačimo s bojom vrata. Tekući puder nanosim na cijelo lice te na kapke. Podešnjake također prekrivam puderom. Kako bi fiksirao tekući puder, dodatno nanosim L'Orealov True Match puder u kamenu. Puder u kamenu koristi se i kako bi se neutralizirao neželjen sjaj čela, nosa i brade. Oči ću istaknuti L'Orealovim Quad sjenilom te maskarom Miss Manga u intenzivno crnoj nijansi. Na gornje i donje kapke nanosim crnu olovku te je razmazujem od vanjskog kuta oka prema unutrašnjosti. Nadalje, koristim L'Orealovo Quad sjenilo koje nanosim na cijeli kapak. Tamnija nijansa sjenila dolazi na pregibe kapka i donji kapak. Uz rub trepavica ponovo nanosim crnu olovku kako bih dodatno istaknuo oči. Miss Manga maskaru u intenzivno crnoj nijansi nanosim od korijena prema vrhu trepavica u nekoliko slojeva. Na usne nanosim L'Orealov tekući ruž u nude nijansi. Ovaj ruž ima aplikator koji olakšava nanošenje. Obrve ću definirati pomoću L'Orealove Brow Artist olovke i to na način da prvo popunim obrve pigmentom, a zatim ih uredno počešljam češljićem na drugoj strani olovke.